Još jednom dobar dan. Više od 68.000 prijavljenih slučajeva gripa ili pacijenata sa sličnim simptomima, kao i prve žrtve ovogodišnjeg virusa, bile su razlog da se zabrane posete u bolnicama i porodilištima. Od danas su zabranjene posete i u Univerzitetskoj dečjoj klinici u Tiršovoj. Svi instituti i zavodi u Srbiji na dnevnom nivou dobijaju izveštaje o broju obolelih i sve podatke prijavljuju institutu na nacionalnom nivou u najkraćem mogućem roku. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević kaže da bi u septembru moglo da dođe do povećanja minimalne cene rada, a da bi tada moglo već da se kalkuliše i sa povećanjem penzija. Dodao je da je u razgovoru sa predstavnicima MMF-a utvrđeno da smo mi već sada na 10,7 BDP-a kada su u pitanju penzije, a kako je naveo, 11 je neka optimalna granica. Projekat Norveška za vas Srbija, vredan 4,27 miliona evra u okviru kojeg se pruža pomoć 91 lokalnoj samoupravi u Srbiji, predstavljen je u Aleksincu u prisustvu predsjednika Vučića. On je poručio da se kroz takve projekte uči kako se transparentno i odgovorno obavlja posao u lokalnim samoupravama. A sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Kosovu biće održana večeras u Njujorku. Ministar Dačić predstavljaće Srbiju na sednici. Bio je ovo pregled najvažnijih vesti do 17 sati, opširnije u svemu u Telemasteru od 17:30. Nastavljamo sa emisijom posle ručka. Vanja.